Sport ponedjeljkom na tvom omiljenom radiju. Prvi Karlovački. Poštovani ljubitelji sporta, moj gost danas je jedan nekada vrlo poznati košarkaš, a danas čovjek koji je aktivan u košarci, Davor Pećinović. Davore, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama i vašim slušalcima. Davore, cijeli život u košarci, jel? Tako je. Evo, ja se sjećam, neko vrijeme si igrao za Karlovac, za Šanac. Jesam, jednu sezonu sam odigrao u Karlovcu i bilo je prekrasno, baš je bila puna dvorana. I između ostaloga to mi je bila i odskočna daska za poslije sam išao u Tursku i tako kao profesionalac u cijeli svijet. Jesi zadovoljan s tom karijerom igračkom? Jesam, bilo je jako lijepo. Kao dijete sam došao u jednu Cibonu, bio sam i kadetski juniorski prvak bivše Jugoslavije, imam 6 naslova prvaka sa Cibonom, 2 puta sam osvajao kup sa reprezentacijom, broncu sa svjetskog, broncu sa europskog. Kako bi vam rekao, igrao sam od mediteranskih igara, od europskih prvenstava, od univerzijade u Buffalo, igrao sam u 10 zemalja svijeta, Francuskoj, Italiji, čak sam igrao i u Šangajšarcima CBA. Tako da baš je bila jedna lijepa karijera i trajala je dugo, 22 godine. Bogata, jel? Yeah. Da, evo, skrasio si se u Karlovcu, Davore, živiš u Karlovcu, privukle su te 4 rijeke i parkovi i sad si ovdje. Privukla me supruga Maja najviše, a recimo kad sam završavao sa košarkom i odabrao sam živjeti u Karlovcu, jer sam inače iz Osijeka, Karlovac me najviše podsjeća na Osijek i Karlovac je pun pogodak jer je prekrasan grad, pun je parkova, volim prirodu, inače sam ribolovac, lovim ribe i što se tije i na šumbaru i na dah i tako dalje. Karlovac je jednostavno fenomenalan grad, ja mislim da je Karlovac, baš sam se zaljubio u njega i oduševljen sam, eto, tu je baš jedan lijep, mirni život. Da, ima Karlovac i jednu legendu, to je ovaj naš Šanac, igralište u Šancu, kojeg si također zavolio i gdje, evo, znaš, organizirati neke aktivnosti. Pa Šanac je jedno prekrasno igralište, pogotovo što znam, što sam poznavao, sad su to pokojni bivši igrači, jel, koji su igrali onu poznatu utakmicu 64. godine kad igrala tadašnja reprezentacija Hrvatske koju je Pačka naš, jel, složio sa ovom ekipicom, tu su igrali između osim Karlovčana, Kiseli, Žir i ostali, jel, igrao je jedan Mirko Novosel kao igrač, igrao je jedan Petar Skansi kao igrač, igrao je jedan Josipino Đeđa kao igrač, a recimo Mirko me selekcionirao u Cibonu, bio mi je trener. Petar Skansi mi sticam okolnosti bio trener isto na europskom prvenstvu reprezentacija, Pino Đeđa mi je bio selektor i izbornik kad smo bili na prvenstvu svijeta. Da, evo, Davore, sad smo riješili onaj igrački dio. Ti si trenutno predsjednik košarkaškog kluba K Basketball. Dakle, možda vam kažeš kako je nastao, iz čega je nastao taj klub? Pa taj klub je nastao puno prije nego što sam ja preuzeo vodstvo kluba. Taj klub je osnovao Vlado Štefanac, taj klub se zvao Otomlin Vlak, on je aktivan unazad za nekakvih 20-ak godina. Kroz taj klub je prošao cijeli niz igrača i tu se radilo i sa mlađim kategorijama. Današnji trener koji je sada kod mene vodi seniore i zadužen je za omladinski pogon kadeti i juniori, Marko Novaković je recimo stasao u tom klubu. Tako da to ipak ima nekakvu svoju povijest, jel? Ima, ja sam samo u biti promijenio naziv kluba u K basketball, skraćeno KABA, i postao predsjednik kluba sa novom upravom i sa novim ciljevima i zadaćama za klub. Dobro, sigurno ti je cilj oživiti karlovačku košarku, evo, dosta si aktivnosti radio, evo, imao si i onaj, ja bih rekao, preko ljeta 3x3 turnir koji se igra po cijeloj Hrvatskoj, dakle, uključio si se i u taj dio. Sad ne znam, 3x3 košarka je trenutno najbrže rasteći sport na cijelom svijetu, to je priznati olimpijski sport od olimpijade u Tokiju. Ja sam se uključio u 3x3 košarku još prije 2 godine. Došli smo sad već do faze gdje je košarkaški klub KABA jedan od osnivača krovne organizacije za 3x3 košarku. To se desilo prošli tjedan u prostorijama HKS-a. Sljedeći koraci su priznanje te udruge od strane HKS-a, to bi se trebalo dogoditi u 12. mjesecu na košarkaškom saboru HKS-a, i priznanje od olimpijskog odbora, tako da bi de facto sljedeće godine organizirano radili prvenstvo Hrvatske
i da bi mogli onda jednostavno, s obzirom da se pokazalo da imamo dobar potencijal u mlađim kategorijama, recimo naš igrač našeg kluba Pavao Moćnik je konkurirao za reprezentaciju u 17 ove godine, ta reprezentacija ove godine je evropski prvak u 3x3 košarci. Cure i dečki su nam na mediteranskim igrama osvojili broncu i srebro. Znači tu postoji jedan ogroman potencijal i sada i HKS i Hrvatski olimpijski odbor i mi koji tu smo pioniri radimo na tome da naša reprezentacija izbori olimpijadu u Los Angelesu. Da, evo, Davore, to je vrlo brza košarka, vrlo brza igra. Da li bi vi igrači koji ste igrali prije 20-30 godina mogli igrati ovu košarku? Pa mi smo igrali, mi smo svi stasali na vanjskim trenirima, igrali smo, to se tad zvao basket 3x3, čekali smo nekad, su tu se čekali, ne znam, možda ćete se vi sjećati, redovi su bili. Da, u šancu se čekalo uvijek. Tako je, tu je recimo, mi smo svi hakali prvo 3x3, pa smo onda išli u nekakve škole košarke i onda se razdjeljivalo, oni koji su ostali ozbiljne košarci i prestali su igrati baskete radi ozljeđivanja i tako da, koji su postali profesionalci, oni koji su bili na nekakvom nižem levelu što se tiče, nisu postali profesionalci, nego su ostali u košarci ili u nižim ligama, oni su isto paralelno i haklali, tako da je u biti ova 3x3 košarka jedan projekt od FIBE koji je počeo 2011. godine, koji je prihvatio cijeli svijet unificiranim pravilima i trenutno nam se 3x3 košarka igra po istim pravilima i na svih 5 kontinenta, i u Americi, i u Europi, isto se igra i u Japanu, isto se igra Indija, recimo, interesantno, ima 3x3 košarku, ima 3x3 ligu, 5x5 košarku uopće nema i tako dalje, po donji dio ovaj Indonezije i tako dalje. Da, evo, vratimo se malo klubu, dakle, košarkaš je klub Kaba, koje sve selekcije dobro imate? Pa mi sad imamo sve selekcije, pokrivamo od mini basketa za najmlađe, onda imamo školu košarke, imamo kadete, juniore i senjore. Ima li u Karlovcu dovoljno djece koja su zainteresirana za košarku? Pa ja smatram da ima, međutim vremena su se promijenila, klubovi više po meni ne mogu funkcionirati na način da u nekakvoj dvorani čekamo da djeca dođu na sport. Djeca su danas, nažalost, ili na sreću njihovu, ne znam, taj informatički dio priče, recimo ti sjedinje za kompjuterima, tabletima, laptopima i tako dalje, ima opet svoju cijenu. Djeca nisu više toliko motorički dobra od rane mladosti, a na nama je onda da njih motiviramo da idemo na vrijeme raditi pokazne treninge, da ovo što mi ko klub provodimo, da organiziramo što više 3x3 turnira vani, da punimo šanac, da djeca vide košarku kako ona izgleda, da se vrate na te vanjske terene, i mislim da ćemo tu napraviti u tom smislu najveće pomake za upis djece i za dovoljnu količinu djece u školi košarke da bi se mogle ući pravilne selekcije, da bi onda mogli reći da imamo kvalitetnu školu košarke, što sam apsolutno siguran da Karlovac može imati. Da, jer djeca čuju tu legendu o Karlovačkoj košarci, o šancu, malo bi to zaintrigira, jer Karlovac je uvijek bio košarkaš i glad barem kad sam ja bio klinac, i sad svi kukamo kako je bilo prije bolje. Pa gledajte, današnja djeca, s obzirom da je prošlo dosta godina, nisu ni svjesna koliko su veliki rezultati te generacije bili. Mi govorimo o generaciji, o nekakvoj ligi bivše Jugoslavije, gdje Šanac igrao, jel? To je tadašnji željezničar, pardon. Okay. U prvoj lizi ta liga je bila, po meni, najjača liga u Europi. Znači, Karlovac je davao reprezentativce, znaš šta je bila reprezentacija bivše Jugoslavije. Mislim, ja recimo kad sam išao kao igrač igrati van, imao sam prilike sjediti sa jednim Bošom Tanjevićem. Ja nisam ni znao uopće da on poznaje Karlovac, da poznaje Žira Kasuna, pa on meni pričao o Karlovcu i tako dalje. Jedan Božo Maljković pozitivno govori o Karlovcu. Znači, hoću reći da jedna evropska i svjetska elita poznaje Karlovac kao grad košarke. Dobre, evo, Davor Pečinović, moj gost danas, čovjek iz košarke, za košarku. Dobre, evo, preko ljeta je bila i ta ljetna liga, Marko Novaković je to lijepo organizirao, bilo je zaista na višoj razini nego do sada, i pokazalo se da ljudi, ja sam bio ugodan sa način, da ljudi vole košarku, da to je neminovno, nepobitno. Dakle, Šanac je bio gotovo dobro ispunjen, gotovo pun na utakmicama amatera, veterana.
Pa eto, to, ovo baš što ste rekli da je Šanac bio pun, to je meni bila nekakva misija prije 2 godine. Ja kad sam pričao tu svojim sugrađanima i prijateljima, napunit ćemo opet Šanac, rekli su, ako su malo bili skeptični, ajmo tako reći, jel? Košarkaški klub je organizirao ljetnu ligu, Marko Novaković je voditelj ljetne lige. Marko Novakoviću svaka čast, on je samostalno i iznjedrio i izneo sve što se tiče ljetne lige, od web stranice, od statistika igrača, i ovu priču je učinio mogućom. Mi smo jednostavno kao klub, i Marko i svi treneri u mom klubu, koji smo, gdje smo svi veliki entuzijasti, smo jednostavno vjerovali u tu priču da će se napuniti Šanac, on se napunio, i napravili smo to u balansu tako da imamo 3x3 turnir, petak i subota i nedjelja završnicu ljetne lige, s tim što se ljetna liga igrala kroz cijelo ljeto sa malom pauzom za godišnje odmore. Onda de facto imamo svaki vikend košarku koja nam se dešava na našem prekrasnom Šancu, uz ono što treba imati, malo glazbe, malo da se može i ugostiteljski popit piće, da se mogu uzeti kokice djeci i tako dalje. Ne, bilo je zaista sjajno, evo, sve čestitke na tome. Da, evo, novi izazovi, Davore, krenio si sa seniorskom košarkom, mm-hmm. tako kažemo. Počeli ste se, ušli ste u sustav natjecanja u Hrvatskoj, dakle to je treća liga, u stvari je to nominalno četvrta, jel? Ali to je početak, jesi li zadovoljan kako to se skupa ide? Jesam. Objektivno, košarka i svi sportovi u Karlovcu imaju jedan problem, a to je kad djeca iz... recimo kad postaju juniori, kad se odlučuju sad šta je prioritet, ajmo reći škola ili obrazovanje, većinom se odlučuju naravno za obrazovanje, ovisi o potencijalu i kvaliteti koju ima i talentu jedno takvo dijete. I klubovi su suočeni sa odlaskom juniora taman kad oni trebaju postati seniori iz Karlovca za fakultetom, za školovanjem i tako dalje. Nama se desio u klubu jedan nagli rast, gdje smo mi ove godine procijenili da imamo obavezu i odgovornost prema juniorima, pogotovo izlaznim juniorima. Formirali smo seniorsku ekipu na način da smo u biti preko ljetne lige smo skautirali i gledali koji je to igrački seniorski fond u Karlovcu, i probrali smo 8 kvalitetnih seniora, krasnih dečki, sa kojima smo razgovarali da pomognu u stasanju ovih kadeta i juniora, tako da smo napravili jednu mješovitu ekipu 8-8, 8 iskusnih igrača seniora i 8 mladih igrača koji su mahom juniori i kadeti. Da, svi treneri u svim sportovima u Karlovcu kažu sve u redu dok ne završe srednju školu, onda su problemi. Jel odlaze u Rijeku, Zagreb, studije tu, tako da onda jednostavno svi planovi padaju u vodu. Sačuvati to je velika stvar. Pa je, košarkaški klub KB je potpisao i ugovor o suradnji što se tiče razvoja 5x5 i 3x3 košarke sa našim veleučilištem. Mi smo suportirali veleučilište i veleučilište već pokazalo određene rezultate. Prošle godine su bili četvrti na finalsima, bili su treći u 3x3 košarci, bili su na Europskom prvenstvu između svih sveučilišta ove godine u 3x3 košarci. To je jedan zalog za budućnost i smatram da klubovi trebaju se briniti za svoje klince koji odlaze, a to je u smislu, recimo, ne, meni su 2 juniora sad otišla u Rijeku, ja sam već zvao tamo Kastav, Tonku, prijatelje zdrave sredine gdje oni mogu doći trenirati 4 puta tjedno, igraće za KABU ili po dogovoru za ovaj klub kojim je domaćin gore. Ali je bitno tu djecu zadržati u košarci da oni ne stanu sa razvojem. Jel? Da, to je najbitnije. Dobro, ono pitanje koje se uvijek nameće, kad čovjek vodi neki klub, onda tu su i sportska zadovoljstva, ali su i one druge brige financijske. Kako se pokrivate? Pa ništa, evo, za sad sam ja jedini financijer i nemam ni jednog sponzora što se tiče kluba. Uspijevam isfinancirati sve u ovim minimalnim tehničkim uvjetima koje trenutno imamo. Uspjeli smo pokriti školu košarke i sve pogone. Međutim, to je sve još uvijek premalo za jedan kvalitetan rad trenutno. U budućnosti planiramo imati individualne treninge, fizičku pripremu i neke druge stvari, samo opet ja držim da je ovo što sam ja započeo prije 2 godine jedan proces i treba biti strpljiv. Jasno, da. Da, ljudi su mislili po nazivu KABA da je sponsor KABA, ali Karlovačka banka, ali evo,
morat ćeš se pobrinuti jel, za nekakve sponzore. Naravno, Kaba nije sponzor, u Kabi ja poznajem i ljude i tako dalje, niti sam ja pitao sponzorstvo Kabu, niti još vrijeme za jednog tako velikog sponzora. Ja smatram da se klub prvo treba dokazati rezultatom, stabilnošću, kvalitetom rada i onda možemo otići na ovaj upgrade više i onda ćemo otići po sponzorstva i mislim da će onda i potencijalni sponzori prepoznati za šta će dati novac i onda i moramo biti sigurni da ćemo taj novac i opravdati jer onda imamo obavezu kontinuiranog sportskog rezultata, rada sa djecom i onda jedno drugo povezuje i onda sve to skupa u jednom procesu postaje jedna prekrasna priča i na kraju bi trebali imati jednu dobru, dobru školu košarke koja će biti prepoznatljiva u cijeloj Hrvatskoj. Da, kakva je suradnja, kakav je u stvari stav Karlovačke sportske zajednice? Pa ja nemam tu šta pretjerano reći. Sa sada mi nemamo niti jedan termin, niti bilo kakvo financiranje od sportske zajednice. Vrlo smo veliki, participiramo u puno natjecanja. Prijavit ćemo se na natječaj sad koji ide u 12. mjesecu i nadamo se da će sportska zajednica prepoznati naš rad, jer ipak mi imamo 6 licenciranih trenera pri HKS-u, još 2 vanjska imamo koje nam pomažu, imamo kvalitetan rad, napisali smo stručne programe koje su na verifikaciji na Ministarstvu znanosti i agenciji, na agenciji mora biti s obzirom da rad obuhvaća djecu u predškolskom odgoju. Mislim jednostavno da treba možda malo vremena, jer opet kažem, nama se desi jedan jako, jako, jako brzi rast. Jer ljudi u sredinama nisu naviknuti možda da neko krene sa školom košarke, a da dođe do ove faze unutar 2 godine. Jer ja sam prije 2 godine sa grupom prijatelja i entuzijasta jednostavno uzeo koštav ispred Žabe na sajmu udruga i tada nisam imao ni jednog trenera, ni jedno dijete u školi košarke. Od tad pa do danas to je već potencijal stotinjak igrača, 6 trenera i tako dalje. Evo, moramo biti sretni što si došao u Karlovac, što si izabrao Karlovac, jer evo sam financiraš taj klub za sada, jel? I to je zaista velika stvar i sigurno je sve to na boljitak Karlovačke košarke. Pa ja vjerujem da je i ovo što kako meni je, ja sam najsretniji što imam takvu ekipu mladih ljudi. Tu su od početka krenuli, sad možda je nezahvalno da napravim, ali Juraj Brajnović, Zvonimir Conjar sa mnom, pa mi je Ana Prugovečki pomagala, pa smo onda školovali 2 trenera koji su završili smjer trener košarke na HIK-u, jel? To su Iris Jakin i Toni Prezelj. Marko nam pomaže i mi smo jednostavno dobili jednu zdravu sredinu gdje recimo ja pričam sa svojim trenerima i ne bi vjerovali. Meni moji treneri kažu da sam ja u krivu. Ja rekao, kako je mi objasnite? Pa tako, tako i tako. Ja njima dam za pravo i nađemo najbolje rješenje. Znači, kompromis. Kompromis, razgovaramo kontinuirano i smatram da sportski klubovi ne mogu biti jedna osoba. Ne može se vezati Kaba, to je Davor Pejčinović ili Marko ili Janko. Klubovi se moraju, do toga dolazimo sad ove godine, raširiti što se tiče članstva i mora biti sposobna uprava koja će voditi taj isti kako on raste. Jel? Da, evo, ja želim da raste i dalje i da bude veliki. Davore, hvala ti puno što si došao, hvala puno na informacijama. Evo, surađujemo, čujemo se i nadamo se da će klub biti vrlo, vrlo uspješan. Hvala vam lijepo. Poštovani slušatelji, moj gost danas je bio predsjednik košarkaškog kluba K Basketball iz Karlovca, Davor Pejčinović.